Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Pitanje tjedna. Ovoga tjedna, ove srijede, bavimo se jednim od projekata kojima se u Osijeku puno govorilo. Riječ je o produžetku Kanižlićeve ulice i to onom dijelu nerazvrstane ceste koja će voditi do buduće zgrade prve gimnazije, ali isto tako i onog velikog prostora kojeg uređuje škola nogometa Osijek. O ovoj temi razgovarat ćemo sa pročelnicom upravnog odjela za graditeljstvo, energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša grada Osijeka, gospođom Ljiljanom Belađić. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i vama i gledateljima. O izgradnju ove nerazvrstane ceste slušamo tamo još negdje, a recimo konkretnije od 2018. godine kad je ishodovana građevinska dozvola. Međutim, dvije javne nabave u 2018. godini, dvije u 2019. su poništene. Izgradnja još uvijek nije počela, izvođača radova još uvijek nema. Da, točno je. Točno je, ali danas evo je objavljeno javno savjetovanje u elektroničkom oglasniku javne nabave za ponovljeni natječaj, peti po redu, doduše u nešto drugačijem iznosu i opsegu radova, tako da projekt ide dalje, sve kreće onako kako će osigurati zapravo realizaciju ostalih projekata koje ste uvodno spomenuli. Kad kažemo nerazvrstana cesta, onda se to čini kao nešto vrlo jednostavno. Međutim, evo, ovaj projekt pokazao je da se i jednostavne stvari mogu jako zakomplicirati. Pa ajmo krenuti nekako redom, ajmo se uopće prisjetiti o kakvom je ovdje projektu riječ, što se točno treba graditi i zbog čega. Pa evo, meni je osobno drago što danas imamo priliku o tome razgovarati u ovoj emisiji, jer to zaista nije pitanje tjedna. Ovo je pitanje već nekog dužeg vremena. O ovome se puno pričalo, puno razgovaralo, no međutim, vrlo je teško razgovarati i davati informacije u tijeku trajanja postupaka nabave. Kako je postupak nabave po zadnjem četvrtom natječaju poništen pravomoćno, grad Osijek je, znači, ovih dana bio u mogućnosti raspisati novu javnu nabavu kako bi projekt bio nastavljen. Ja vjerujem da je razlog što netočno interpretaciji podataka koje smo davali na razne upite medija, stranaka, gradskih vijećnika itd. zaista kompleksnost ovog pitanja, ne toliko po same građevini. Jer riječ je zapravo 500-tinjak metara ceste, nerazvrstane. Dakle, ako gledatelji mogu vidjeti na ovom jednom izvodu iz projekta, riječ je o, ovdje je Strossmayerova ulica, dakle ovdje je križanje sa Kanižlićevom, postojećom dvorac Pejačević je pozicioniran ovdje negdje. Znači, riječ je o izgradnji nerazvrstane ceste koja osim svog dijela ceste ima i pripadajuće pješačke i biciklističke staze, javnu rasvjetu i tako dalje. Nekih 300-tinjak, 200 otprilike, 160 je kota, 200-tinjak metara vodi sjeverno prema Dravi. Tu se projektira kružni tok, odnosno gradit će se kružni tok i onda ide zapadno između lokacije prve gimnazije koja je smještena buduća zgrada ovdje negdje i stadiona Gradski vrt. Ta cesta ide u dodatnom produžetku u ovoj fazi nekih 300-tinjak metara kolika je potreba za realizacijom ovih okolnih projekata. Značaj tog projekta je izniman obzirom na činjenicu da je ovo do sada zapravo bilo zemljište namijenjeno gradnji, realizaciji sukladno prostornom planu, ali zemljište koje istovremeno bilo poplavljivano uslijed visokog vodostaja rijeke Drave, podzemnih voda i na razne načine. Zemljište u prirodnoj depresiji, šetači, osječki građani znaju da je već Podravska onako dosta niža od Strossmayerove ulice, ali tu negdje paralelno sa Strossmayerovom ulicom. Tako da je projekt zahtjevan, znači što se tiče prvenstveno temeljene, ali se temelji na novom nasipu, da bi se trasa te ceste visinski ujednačila sukladno prometnim propisima za vožnju cestovnim vozilima sa Strossmayerovom. Značaj tog projekta je utoliko što se ovdje realiziraju dvije kapitalne investicije kojemu izgradnja te ceste koja je predviđena prostornim planovima do sada nije bila realizirana. Značaj je što se iz načina financiranja
prvenstveno škole nogometa koje je osiguravatelj sredstava, su se zapravo stekli financijski uvjeti i okviri u kojima se taj projekt trebao realizirati. I naravno, kompleksno je pomiriti puno tih zakona koje sam sad rekla, od zakona o prostornom uređenju, zakona o gradnji, zakona o javnoj nabavi, proračunu itd. u dinamiku izgradnje, postupke javne nabave i okolnosti koje su se događale. Da, u stvari upravo evo i ti zakoni, odnosno izmjene pojedinih tih zakona su, kako se to kaže kolokvijalno, kumovali tome da do komplikacija dođe i da sve ovo skupa u stvari traje toliko dugo, o čemu se u samom početku kada se sve dogovaralo i planiralo uopće nije moglo ni sanjati da će se toliko stvari zakomplicirati. Rekli ste evo sada peta javna nabava. Zbog čega peta, zbog čega su ove četiri prve poništene? Pa razlog je koliko god se možda kada se otvore oglasnici, elektronički oglasnici javne nabave u kojem se sve te odluke o poništenju objavljuju, možda i na više stranica, možda nekoga zbunjuju, ja ću ih vrlo jednostavno reći, nedostatak sredstava. Mm-hmm. Vrlo i najjasnije rečeno i mislim svima prepoznatljivo kao razlog. Međutim, ovdje nije bio riječ o nedostatku financijskih sredstava koje je osiguravao grad Osijek iz svojih prihoda ili namjenskih prihoda po različitim osnovima, već je osiguravatelj sredstava, znači za kompletan ovaj projekt, bila škola nogometa NK Osijeka, temeljem ugovora o financiranju uređenja građevinskog zemljišta. To sada ovako zvuči možda nekima nepoznato, međutim, Zakon o prostornom uređenju i prijašnji zakoni koji su uređivali tu materiju definirali su da investitor takve infrastrukture komunalne može biti samo jedinica lokalne samouprave. Razvojem gospodarstva, ulaskom u Europsku uniju, prepoznavanjem nekih drugih kvalitetnijih, svrsishodnijih modela i naš je zakonodavac prepoznao druge mogućnosti sudjelovanja u realizaciji takvih projekata. To je područje za kolege moje struke, čisto zbog njih ću reći, obrađeno glavom 8. i glavom 9. Zakona o prostornom uređenju koja govori o uređenju građevinskog zemljišta prevedeno gradnji komunalne infrastrukture. Jer da bi građevinsko zemljište bilo uređeno, ono mora biti opremljeno prometnom i drugom komunalnom infrastrukturom. Dakle, osim iznimno ovim zadnjim izmjenama, odnosno zadnjim zakonom koji je donesen 2013. godine sa svim izmjenama koje su uslijedile do zaključno sad sa 2019. predvidio je, osim ove situacije koju sam rekla, financiranja gdje je investitor takve izgradnje jedinica lokalne samouprave, konkretno za ovu grad Osijek, predvidio je mogućnost da investitor takve infrastrukture bude i osoba koja je vlasnik zemljišta ili čijoj budućoj ili postojećoj građevini ta infrastruktura služi. Odnosno, moguće je čak i situacija da takva osoba koja dakle gradi ili je vlasnik zemljišta može, ukoliko je grad investitor, a nema sredstva, odnosno sredstva nisu planirana proračunom grada, programima gradnje, komunalne infrastrukture, onda takva zainteresirana fizička ili pravna osoba, jedna ili više njih, može ugovorom o financiranju uređenja zemljišta, građevinskog zemljišta, postati osiguravateljem sredstava. Mm-hmm. Dakle, konkretno u ovom projektu je to škola nogometa Osijek. To je jedan model koji ja osobno, a i prema iskustvima iz sličnih projekata koje smo već realizirali, jer ovo nije grad u prvi projekt po ovom modelu, tako je realizirana infrastruktura u Svetog Leopolda Mandića prema novoj zgradi Auto Hrvatske, koju je kao osiguravatelj financirala Auto Hrvatska. Našim proračunom i za prošlu godinu i za ovu sada 2020. predviđeno je da će se na sličan način realizirati i nova hitna pomoć u suradnji sa Osječko-baranjskom županijom kao osiguravateljem sredstava i tako dalje. Dakle, to je situacija, ja bih rekla win-win, u kojima dakle, onaj kojem neka infrastruktura treba, ima osjećaj sigurnosti oko dinamike realiziranja neke infrastrukture. Jer svaki graditelj nove građevine obveznik je plaćanja komunalnog doprinosa. Taj komunalni doprinos osnovni je izvor sredstava iz kojeg se financira izgradnja
prometne i druge komunalne infrastrukture, javne rasvete, pješačke, biciklističke staze, oborinske odvodnje itd. Što znači da ukoliko grad u trenutku kada tom investitoru prema njegovoj dinamici financiranja projekta nije moguće osigurati potrebnu infrastrukturu čime bi bio ugrožen sam projekt, njegova dinamika, takvim ugovorom taj osiguravatelj sredstava vlastitim sredstvima financira gradnju. A grad se kao jedinica lokalne samouprave tim ugovorom obvezuje sredstva utrošiti isključivo za tu namjenu. Kako je u situaciji kada je netko drugi investitor komunalne infrastrukture, taj netko u obvezi predati gradu bez naknade tako izgrađenu komunalnu infrastrukturu, tako i ovdje kad ju netko osigurava, taj zapravo ima interes ne samo u ovoj dinamici financiranja, već u situaciji što za iznos tih uloženih sredstava u izgradnju te infrastrukture ne plaća komunalni doprinos na građevinu koju gradi. Mm-hmm. Odnosno, plaća ga samo onom dijelu gdje je iznos... Umanjuje mu se u biti iznos upravo, ako je upravo veći to, od investicija. Upravo to. To je dakle bila ovdje situacija i iz tog razloga kada kažem nedostatak financijskih sredstava, onda je to nedostatak financijskih sredstava po tom ugovoru o financiranju uređenja građevinskog zemljišta koji je zaključen krajem 17. Iz tog razloga je 2018. objavljena jedna nabava, poništena pa onda druga. Onda prošle godine još jedna negdje početkom i ova zadnja, evo sad nedavno poništena, ovih dana, objavljena u mjesecu travnju. Dakle, škola nogometa je po tom međusobnom ugovoru, sukladno Zakonu o prostornom uređenju i našem aktu, odluci gradskog vijeća o načinu uređenja građevinskog zemljišta bila obvezna kao potpisnik ugovora prije pokretanja postupka javne nabave gradu Osijeku dostaviti pismo namjere prvoklasne poslovne banke kojim banka preuzima obveze, dakle plaćanja, jer ugovor i nabavu, sam natječaj provodi grad kao investitor i kao naručitelj nabave, ali sa tuđim sredstvima. Da. Što znači da bi u slučaju da nema pisma namjere, grad preuzeo obvezu prema potencijalnom izvođaču, a tu je instrument osiguranja, garancija banke da će grad od osiguravatelja sredstva i moći potraživati ta sredstva. Isto tako, znači to je instrument koji se dostavlja prije postupka javne nabave. Istom odlukom je rečeno kada se odabere najpovoljniji ponuditelj, onda je po osnovnom modelu, sada su nedavno išle izmjene te gradske odluke u kojima je to nešto modificirano, ali suština je u tome da prije potpisivanja javne nabave sa izvođačem, takav ugovor je trojni jer ga potpisuje grad kao naručitelj, odnosno investitor, potpisuje ga osiguravatelj sredstava, ovdje škola nogometa, i potpisuje ga izvođač. Prije potpisa toga ugovora osiguravatelj sredstava je u obvezi gradu Osijeku dostaviti garanciju banke za vrijednost iz ugovora, čime zapravo su sredstva osigurana. I kada smo mi prva tri puta rekli da nemamo osigurana sredstva, to je značilo da je škola nogometa prije prve nabave, znači one iz 2018. dostavila gradu Osijeku pismo namjere banke na iznos 12.700.000 ili 800.000 kuna, jer je toliko iznosila procijenjena projektantska vrijednost ovih radova, uvećana naravno za PDV. Na tako zamišljenu nabavu, odnosno prema projektantskoj vrijednosti, uz pismom namjere banke osigurana financijska sredstva, mi smo na sva tri prva natječaja dobili samo dvije ponude koje su se razlikovale u 100.000 kuna, dakle, a bile su reda veličine 18.500.000 kuna. Što je bitno više, sa PDV-om govorim, što je bitno više nego projektom planirani 12 milijuna. Činjenica je da su u tih godina nastupile okolnosti, različite okolnosti na tržištu koje su dovele do porasta cijena. Ja sam nedavno na jednoj konferenciji u Zagrebu od predstavnika ministarstva koji su nazočili konferenciji i predstavljali neke programe čuli informaciju da je prema analizama Ministarstva graditeljstva u posljednjih 5 godina cijena građenja narasla za preko 40%.
Dakle, ovo nije jedini projekt gdje je grad poništavao javne nabave. Naravno, kad bi pogledali koliko su svi obveznici javne nabave po različitim projektima poništavali javne nabave iz razloga... Ako se ne varam, Bilje je imalo sličnu situaciju s biciklističkom. Svi. Ja ne znam koliko je projekata Hrvatskih cesta isto, iz istoga razloga ponavljano. Jer u onom trenutku kada planirate proračun, planirate prema projektantskoj vrijednosti. Tržište pokaže nešto drugo, sredstava se nema, ne možete... ovamo i onamo i dakle u tom nekom pokušaju mi smo tri puta poništavali nabavu. Kada je i treći puta pokazano da je to 18,5 milijuna kuna kroz dvije godine, očekivali smo da je to privremeni poremećaj. U to doba je građevinsko tržište Osijeka izgubilo jednog od konkurenata, ponuditelja, izvođača, odlaskom u stečaj ne jednog nego više njih, zapravo pojavila se nestašica izvođača na tržištu. Za razliku od onog razdoblja od 2009. pa nadalje, kada je bilo nestašice investicija, veće ponude od potražnje, promijenili su se tržišni zakoni, cijene su naravno narasle. Prije tog četvrtog, pokretanja četvrtog postupka javne nabave, grad Osijek je od škole nogometa kao osiguravatelja stoga zatražio pismo namjere banke na taj veći iznos od 18,5 milijuna kuna, što je škola nogometa sukladno ugovoru uredno i ispostavila. Natječaj je dakle, objavljen negdje u travnju. U šestom mjesecu je odabrana ponuda najpovoljnijeg izvoditelja i onda je uslijedio postupak žalbe. Da. Naime, najpovoljniji ponuditelj je u svojoj ponudi dostavio umjesto traženog oblika jamstva za dobro izvršenje, znači ponudbenog jamstva, jamstvo za ponudu, umjesto garancije banke dostavio zadužnicu. I grad Osijek je tada, obzirom je to bila najpovoljnija ponuda, zatražio sukladno dotadašnjem postupanju Državne komisije za kontrolu postupaka javne nabave, sukladno njihovim napucima i sukladno praksi koja je do tada egzistirala na tržištu javne nabave, grad Osijek je pozvao tog najpovoljnijeg ponuditelja da dostavi, odnosno da dostavljen instrument osiguranja zamijeni garancijom banke u zakonom zato propisanom roku od 5 dana. Ponuditelj je to učinio i grad Osijek je u lipnju donio odluku o izboru tada Eurokamena kao najpovoljnijeg izvoditelja po tom postupku nabave. Ponuda jednog ponuditelja je odbijena. Od dvije preostale valjane ponude odabrana je ta ponuda. Na te okolnosti žalio se drugi ponuditelj, Osijek Otekst, čija je ponuda bila veća. I žalba ide Državnoj komisiji za kontrolu postupaka javne nabave putem grada Osijeka, kako je u zakonom propisano. No, međutim, Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave očekivano je u tom trenutku potvrdila stav grada Osijeka, jer je to bila i ranija praksa. Do tada nije bilo žalbi, tužbi na takvo postupanje Državne komisije i na te situacije. Dakle, razlozi za to su bili različiti. Negdje iz objektivnih okolnosti, jer kad se ide na više natječaja, možda je zaduženost prevelika. Moguće je da upravni odbori, nadzorni odbori banaka iz nekih razloga imaju duže rokove od rokova za davanje ponude ili iz bilo kojih drugih razloga. No, međutim, to je bila situacija u kojoj je ponuditelj, kad je vidio da je najpovoljniji, dakle, tek onda angažirao sredstva za plaćanje troška garancije banke. S druge pak strane, taj zakonski rok od 5 dana je potvrdio da je on ozbiljan i ukoliko u roku od 5 dana dostavi garanciju banke za ozbiljnost ponude, njegova ponuda je smatrana zakonitom i prihvatljivom. I čitav taj postupak. Tako smo po tome postupali tada. Jer u tom jednom trenutku smo znali, izvjesno je bilo i za očekivati, da kako god postupili imat ćemo jednu žalbu. Da. Znači, da smo odbacili tu ponudu i da nismo zatražili, sukladno dotadašnjoj praksi, dopunu, odnosno zamjenu garancije, žalio bi se Eurokamen. Naravno. Naravno, jer je povoljniji i tako dalje. U
suprotnom, postupajući po toj praksi, žali, očekivali smo naravno žalbu Osijek Koteksa. No međutim, u te dvije situacije prevagnule su dvije okolnosti. Prva da je dotadašnja praksa bila pozvati i zatražiti, što mi se čini logičnim jer se time štite proračunska sredstva, neovisno jel su to u ovom trenutku sredstva škole nogometa, ali podsjećam da sav iznos koji bi se trebao platiti kao razlika bi išao gradu Osijeku do komunalnog doprinosa. Znači, što jeftiniji trošak gradnje ceste, to veći potencijalni prihod iz drugog osnova komunalnih doprinosa gradu Osijeku. Dakle, na takvo rješenje državne komisije sada, znači nezadovoljni Osijek Koteks podnio je sukladno zakonskim mogućnostima, apsolutno legitimno, štiteći svoj poslovni interes, tužbu Visokom upravnom sudu. To je dakle prva tužba kojom je stvorena nova praksa, jer je Vrhovni sud rekao kako to nije dopušteno i da ponudu Eurokamena, tu povoljniju ponudu, bila je povoljnija za nekih 1.200.000 ili 300.000 kuna, dakle ne za malo novaca, treba odbiti. I kako je ugovor koji u međuvremenu grad Osijek zaključio, time zakonom raskinut. Naime, onog trenutka kad je državna komisija odbila kao neosnovanu žalbu Osijek Koteksa, grad je po zakonu o javnoj nabavi bio u obvezi zaključiti ugovor sa najpovoljnijim ponuditeljem. Nije se dogodilo puno toga u međuvremenu jer je presuda Visokog upravnog suda uslijedila 10 dana, koliko se sjećam, negdje početkom rujna. Ugovor je potpisan krajem kolovoza 2019. godine. Taj ugovor raskinut. No, desilo se da je gotovo istog dana kada je grad Osijek zaprimio presudu Visokog upravnog suda, jer je istu presudu zaprimila i škola nogometa kao osiguravatelj sredstava, jer je potpisnik takvog ugovora, da je škola nogometa grad Osijek izvijestila kako raskida ugovor o financiranju iz razloga zaštite svojih interesa i okolnosti koje su u međuvremenu nastupile, a u kojima je uz već do tada izmijenjene okolnosti došlo i do razlike od ovih 1.200.000 prihvaćanja skuplje ponude. Dakle, razlozi o kojima govorimo da su nastali u tom nekom međuvremenu ugovora zaključenog 17. do raskida tog ugovora koji je, kažem, raskinut u listopadu prošle godine, prvenstveno je u situaciji da je škola nogometa pismom namjere i ugovorom, kad je započela financiranje projekta, dakle, predvidjela nogometni stadion kapaciteta 13.000, a narastao je na 30.000 gledatelja, nogometne terene i tako dalje. I komunalni doprinos bi prema starom, tada važećem, Zakonu o komunalnom gospodarstvu iznosio negdje oko 14 milijuna kuna. Obzirom da je planirano da će trošak komunalnog biti 14 milijuna kuna, škola nogometa kao projektant darovali su i ugovor o projektiranju, bez obzira što je grad Osijek ugovor, odnosno projektnu dokumentaciju, predvidjela čak poboljšano rješenje osim onoga u odnosu na ono rješenje koje su dostavili projektiranjem ovdje kružnog toka. Osim ove situacije, škola nogometa, dakle, a tada je trošak gradnje po ugovoru iz 17. bio negdje oko 8 milijuna, a komunalni doprinos 8,8. Znači, 10% više bi bila neka razlika u cijeni. Rastom kapaciteta stadiona, volumenom zgrade, povećao se sa tih 8 komunalni doprinos, da je zakon ostao takav, na 14 milijuna. I u tim okolnostima povećani su i kapaciteti svega skupa sa kružnim tokom. Uz sve to skupa rečeno, škola nogometa je kao investitor po onom modelu koji sam vam govorila da može i netko drugi biti investitor komunalne, isprojektirala i izgradila cestu koja je ovdje u nastavku sjeverno, dakle po trasi uvjetno rečeno terena s padom prema Dravi, i to na način da ovaj kružni tok zapravo postaje u budućnosti križasti kružni tok, znači da jedna prometnica prati teren, s njom se onda napaja jedan drugi sjeverni ulaz
nogometnog kampusa, a između dva traka te prometnice koju je investirala škola nogometa, ostavljen je prostor za stupove buduće prometnice prema prostornom planu, generalnom urbanističkom planu grada Osijeka, koji bi išli prema budućim planskim dokumentima predviđenom mostu preko rijeke Drave. Isto tako, u okviru ovoga projekta predviđeno je i predviđena je i gradnja novog cjevovoda sirove vode, znači uz obod ove ceste. To je cjevovod sirove vode, ne znam koliko će gledatelji vidjeti, koji ovako presjeca i lokaciju škole nogometa i prve gimnazije, znači od ušća na rijeci Dravi, rezervno napajanje iz vodotoka i ide sve do neba Pustare u krugu vodovoda Osijek. Dakle, u trenutku kada je škola nogometa počela temeljenje na ovoj lokaciji, bilo je potrebno osigurati alternativni pravac, izgraditi dobar dio cjevovoda, te je škola nogometa i u tom dijelu, znači u dijelu do priključenja na postojeći, isfinancirala kao investitor i te troškove. Znači, škola nogometa je osim planiranog komunalnog doprinosa koji bi prebijala sa gradom Osijekom, investirala još nekih 6,5 milijuna kuna bez PDV-a u ova dva projekta i produžetka ceste i izmještanja trase. Ugovorom o financiranju nije bilo regulirano plaćanje komunalnog doprinosa iz razloga što nije ni definirano zakonom o prostornom uređenju iz ovog razloga jer jedinice lokalne samouprave prije nisu bile u sustavu PDV-a. Kad se znači na porast cijena, na ovo povećanje dodao PDV, taj iznos jako raste. Desilo se nešto što nitko nije očekivao. Izmjene zakona o komunalnom gospodarstvu slijedom kojih se više ne plaća komunalni doprinos na parkirališta i infrastrukturu. Te je onih 14 milijuna, koliko smo mislili, znači 12 procijenjena vrijednost radova, do 14 bi još oko 2-2,5 milijuna škola nogometa uplatila u proračun grada Osijeka kao komunalni doprinos. Dešava se da se sve manipulativne površine, silna parkirališta, interna prometnica, ne obračunavaju i vrijednost komunalnog doprinosa pada. Više ne iznosi 14 milijuna, nego se obračunava 14,5, nego ona iznosi po novom zakonu o komunalnom 12. Što znači da se obveze škola nogometa za slučaj da je trošak gradnje ceste veći od komunalnog doprinosa utrostručuju. Da. Znači, i da je ostao komunalni doprinos 14, planirana vrijednost 12, grad bi još oprihodovao 2,5 milijuna kuna. U situaciji da je komunalni doprinos 14, a cesta 18, škola nogometa bi po ugovoru isfinancirala i razliku do 4 ili do 7, 3 milijuna kuna. Kad uzmete u obzir još dodatak PDV-a na to, situaciju da su već bespovratno financirali gradu, poklonili dva projekta kojih bi bio obvezni grad Osijek, onda su troškovi škole nogometa na tom projektu narasli usred okolnosti na koje oni nisu mogli utjecati promjenom zakona. Jasne. Iz toga razloga grad Osijek je, odnosno vijeće grada Osijeka, respektirajući te razloge, donijelo u listopadu odluku kojom daje suglasnost na sklapanje sporazumnog raskida ugovora, ne jednostranog ili ne znam bilo kakvog, nego sporazumnog, jer smo partneri na projektu. Jasno. Investira se zaista to što se investira, kojim je ugovor raskinut. Taj raskid ugovora znači da se više neće financirati gradnja infrastrukture po posebnom ugovoru, znači novcem škole nogometa u prijeboju sa komunalnim doprinosom, već iz sredstava komunalnog doprinosa. Škola nogometa je ostala u obvezi platiti sada komunalni doprinos, sada 12 milijuna kuna, ne onih 14. Poklonila je već gradu 6,5 milijuna, nema PDV-a. Objekt je od značaja kakav je, a realizacija se dakle financira iz toga. Tim više što je u međuvremenu i prva gimnazija ishodila građevinsku dozvolu, isto tako kao obvezni komunalnog doprinosa uplatila na proračun grada Osijeka 3 milijuna kuna i u ovom trenutku mi fizički raspolažemo, znači i škola nogometa i prva gimnazija uplatile su komunalne doprinose ovih dana, mi raspolažemo za ovaj projekt sa 15 milijuna kuna. Evo, to je razlog za poništenje.
Ukratko rečeno, potpuno shvatljivo, rekli bismo, i od strane škole nogometa s obzirom na akumulaciju svih tih troškova i toga svega. No, isto tako sada se postavlja pitanje što dalje. Grad Osijek očekivao je da će, recimo to tako, profitirati, da će se u proračun sliti još neka sredstva. Na kraju, prema onom, ako sam ja dobro shvatila stvari, ispada da će grad morati još i nadodati sredstava uz ova postojeća koje su škola nogometa Osijek i prva gimnazija uplatile. Bude li iznos i dalje onih spominjanih 18 milijuna? Točno. Međutim, zato u ovome trenutku nema potrebe. Dinamika realizacije tog projekta prema građevinskoj dozvoli koja je ishođena, spomenuli ste puno ranije, predviđeno je izvođenje i ishođenje uporabne dozvole po dijelovima. Što znači da grad Osijek u ovome trenutku, da bi škola nogometa u planiranom roku mogla ishoditi uporabnu dozvolu, grad Osijek treba izvesti onaj dio komunalne infrastrukture koji je nužan za funkcioniranje i ishođenje uporabne dozvole škole nogometa. To znači da u ovom trenutku neće biti potrebno graditi pješačke i biciklističke staze koje neće biti u funkciji, ne znam, pojas uz sam stadion koji bi se uvjetno rečeno i devastirao izvođenjem radova. S druge pak strane, prva gimnazija je, dakle, ugovorom o darovanju od prije 3 godine trebala započeti izgradnju, znači po tom ugovoru negdje početkom travnja. Ovaj projekt izgradnje nije uvjet za započinjanje radova. Njegova građevinska dozvola ceste bila je uvjetom za građevinsku dozvolu i gimnazije i škole nogometa. No međutim, i s druge strane, prva gimnazija je ima i dan danas pristup sa Strossmayerove, znači za mehanizaciju i sve skupa. Naši građani, sugrađani koji žive u ovom dijelu grada znaju da se i gradilište škole nogometa zapravo kao gradilišni put koristi drugu prometnicu, a ne ovu koja će se graditi. Što znači da radovi mogu početi. Međutim, ukoliko se ne izmjesti cjevovod koju obvezu je grad preuzeo ugovorom o darovanju, u trenutku kad bi prva gimnazija došla dinamikom izvođenja radova do iskopa, temeljenja i tako dalje, do tada je potrebno formirati novi. Iz tog razloga smo mi istog trena. A taj cjevovod treba ići ispod ove ceste. Što znači da smo mi radove u ovoj nabavi, za koju je evo objavljen javno savjetovanje, znači ono će trajati nekih 5 dana. Po provedbi tog javnog savjetovanja objavljuje se i natječaj, ovaj puta i u službenom listu Europske unije, znači kao međunarodni natječaj, jer smo na par zadnjih natječaja, postupajući po toj praksi, dobili veći broj ponuditelja. Vidjet ćemo što će biti. Već smo imali jeftiniju ponudu od 18 milijuna. Moguće da će međunarodno tržište, neka opet promjena cijena, reći da će to biti dovoljno. U svakom slučaju, naša je obveza realizirati ovu prometnicu. Naša je obveza to prema proračunu grada Osijeka. Naša je to obveza kao grada prema programu gradnje koje je donijelo gradsko vijeće, a nastojimo to sve napraviti u roku da ne ugrozimo ni jednu od ovih investicija. Činjenica je, i podsjetit ću, da je prije 2 godine kupljeno i zemljište neposredno istočno od ovog produžetka za namjenu gradnje teniskog kampa. Da. Gradnja tog kampa također počinje ovih dana, što znači da će uskoro ići ishođenje dokumenata, plaćanje komunalnog doprinosa iz tog osnova, te će zaista izvjesno biti kako grad Osijek po ničemu neće biti zakinut, jer je grad Osijek od škole nogometa dobio 12 milijuna kuna komunalnog doprinosa, 6 milijuna uvećano za PDV, gotovo 10 milijuna dodatnih investicija i imaće dovoljno sredstava iz ovih drugih izvora za financiranje ovoga kada za to dođe vrijeme. Ja hoću samo još spomenuti da je projekt kompleksan utoliko što će biti potrebno, i grad je već izradio projektnu dokumentaciju, na dozvoli je za uređenje cijelog kanala Pampas, za izgradnju jednog dijela zacjevljenja, takozvanog kolektora oborinske odvodnje, baš u ovom dijelu ove najgušće izgradnje, i
To su sve projekti koje grad započinje. Za tu izgradnju cjevovoda na posebnoj proračunskoj, znači poziciji, povrh ovih 5 milijuna planirano je još negdje oko 2,5 milijuna kuna za izgradnju i toga. Tako da se ovdje zaista spaja jako puno projekata. Zanimljivo je reći da izgradnjom ove prometnice se urbanizira cijeli ovaj dio grada u kojem do sada niste imali ni dovod vode, ni kanalizaciju, ni plin, ni struju. Gradi se nova trafostanica, u koridoru ceste predviđene su instalacije za predviđeni su prostori za povlačenje svih tih instalacija i zapravo vrlo jednostavno rečeno, nitko nije na gubitku. Dalje se projekt financira iz komunalnog doprinosa, znači iz istih sredstava škole nogometa po ovom ili po onom osnovu. Grad je na dobitku s ovom situacijom. Spasili smo, uvjetno rečeno, bar ovu razliku od 1.300.000 kuna. Vidjet ćemo šta će nova nabava donijeti. Da. Gubitak je jedino vrijeme koje je prošlo na sve ovo skupa, nažalost, ali okolnosti su eto bile takve da se tu pretjerano puno nije moglo utjecati. Je li sada raspisan natječaj za izvođača radova? Dakle, raspisan je natječaj za prvi dio tih radova, odnosno raspisano je javno savjetovanje. Mm-hmm. Prema Zakonu o javnoj nabavi, prije objave ide savjetovanje da se da zainteresiranima i više vremena i ukoliko nalaze da nešto možda nije prihvatljivo, još uvijek se to da ispraviti. Znači, po proteku tog roka od 5 dana, obradom eventualno prispjeli zahtjeva i tako dalje, objavljuje se natječaj i idemo dalje. Idemo dalje i onda opet neko ko je nezadovoljan ima pravo žaliti se državnoj komisiji i onda opet i ako državna komisija odluči u korist grada i odabranoga, opet se može ići do Visokog upravnog suda, što se čini kao začarani krug. Dakle, možemo se ponovno dovesti u situaciju o kojoj smo govorili, koju ste objašnjavali kako bismo ju svi u stvari shvatili zbog čega su 2 godine prošle na sve. Je. Međutim, ja zaista vjerujem, jer državna komisija ovo poništenje prihvatila. Da. Čak je moguće po zakonu i da se na tu odluku državne komisije kojom je odbijena žalba Osjekoteksa, Osjekotek žali, ja nemam saznanja, ali se žalio, ali ima pravo, no međutim vjerujem da će respektirati pravorijek državne komisije, no međutim može se objektivno već i na ovo sada žaliti Visokom upravnom sudu. Ja objektivno vjerujem da neće, da će se prihvatiti, ako ne objašnjenje grada Osijeka dano u poništenju nabave, onda pravorijek državne komisije i da neće biti žalbe. Ukoliko će biti, opet očekujem tužbe prema Visokom upravnom sudu, očekujem da će Upravni sud zaključiti ono što je u ovom slučaju evidentno, da sredstva po posebnom ugovoru, raskidom tog ugovora, više nema. Da grad ima obvezu i ima financijska sredstva iz komunalnog doprinosa da realizira novu nabavu, jer mora biti novi natječaj, jer ni po vrijednostima, ni po izvorima financiranja, ni po dinamici financiranja nije isti kao onaj četvrti. Da. Ovaj peti natječaj će obuhvatiti, znači, kompletnu prometnicu, uključivo kružni tok, obuhvatit će pješačku stazu uz prvu gimnaziju, obuhvatit će izmještanje, odnosno gradnju novog ovog neizvedenog dijela cjevovoda sirove vode i naravno rekonstrukciju ovog samokrižanja. Što znači da i nezadovoljni ponuditelj i onaj čija je ponuda presuda Visokog suda i možda neki treći, očekujem njih više na međunarodnom tržištu, pokažu nešto drugo. U međuvremenu, ako se sjećate, najveći trošak ovog projekta je u tih 18 milijuna, jedna trećina ili više, gotovo polovina sredstava se odnosi na nasip. Jer je lokacija ceste u depresiji i zapravo ju je potrebno podići zbog tog plavljenja, logično nasipa prema rijeci Dravi, obali i tako dalje. Vi se sjećate da smo mi imali zabranu eksploatacije pjeska. Izmjenama propisa je to odobreno. U međuvremenu se direktivama Europske unije ponovno zabranjuje, ali moguće je da negdje postoje i rezerve materijala i pjeska zainteresiranih pojedinaca. Prerano je u ovom trenutku za to govoriti. Borit ćemo se dalje, ali evo,
mislim, poduzimamo sve da realiziramo i proračun i projekt, da nije bilo žalbi, da nije bilo ovih postupaka, već bismo naveliko radili. Naša je namjera bila iskoristiti zimske mjesece i sa prvim proljetnim danima početi. Boli me kad vidim kako je lijepo vrijeme i da smo mogli već i raditi, a ne čekati uvjetno proljeće. No što je tu je. Mi smo ovom nabavom, osim dakle, smanjenja opsega radova, uklapajući se u tih sada raspoloživih 15 milijuna kuna, predvidjeli dinamiku do kraja godine, što je sukladno i dinamici ovih objekata, s tim što smo za izmještanje cjevovoda predvidjeli rok od 30 dana. Mm-hmm. Baš zato da, obzirom na trajanje natječaja, rok zaključenja, faze mirovanja po zakonu o javnoj nabavi, ponuditeljima damo do znanja koja je to prva faza od te prve faze koja ima podfaze, zapravo dinamički najinteresantnija. Dobro, poštovani gledatelji, vas ćemo sada naravno pozvati da ako imate pitanja da se slobodno uključite u emisiju. Ono što mene zanima, sad ste spominjali te različite faze u sklopu te javne nabave. Recimo, hipotetski, za 5 dana kada završi ovo savjetovanje, raspiše se javni natječaj. Ako sve prođe glatko, kada se mogu očekivati prvi strojevi i početak radova? Pa, da recimo nema nikakvih žalbi, ni komisiji, ni sudu, nikome. Da, u idealnim okolnostima, znači neki 25 dana za postupak javne nabave, ukoliko nema podpitanja, pitanja koja bi prolongirala. Iza toga neko vrijeme za analizu prispjelih ponuda, donošenje odluke. Trudimo se biti najbrži mogući u tome. Nek je to 8 do 10 dana. Donošenje odluke o izboru. Na tu odluku rok u kojem nezadovoljni ponuditelji mogu podnijeti žalbu. Dakle, taj rok mirovanja takozvanog mora proteći. I tek kad taj rok protekne, opet nekih 10-15 dana, kad sve to skupa zbrojim, to je opet mjesec i pol dana. Da. Zato nam se zaista jako žurilo. Problem je, velim, bio što smo mi odluku o poništenju ove četvrte nabave donijeli negdje tamo krajem studenog. Negdje zadnji, predzadnji dan. Ja se sjećam da sam na dan grada Osijeka zaprimila obavijest da je Osijekoteks podnio, uložio žalbu. Dakle, mi smo stali. Da. Jer kad je žalba Državnoj komisiji na poništenje, mi smo morali stati sa postupkom, a ne možemo raspisivati novu nabavu jer se dijelovi, odnosno dobar dio radova, samo se manji dio, znači izvodi, je bio u četvrtom postupku. Znači, dok nismo okončali četvrti postupak, nismo u mogućnosti bili otvoriti ponoviti peti. Tih žalbi na poništenje u ona prethodna tri nije bilo. Da. Ovo je prva žalba na poništenje, kažem, zbog navedenih razloga koje sam rekla. Činjenica je da su, ili da je bilo vrijeme blagdana i tako dalje, kraj godine, Državna komisija čak u tim okolnostima, po nekom mišljenju, koliko god smo bili nestrpljivi, relativno brzo donijela rješenje. To rješenje je doneseno 8. siječnja, početkom, prije nepunih dana. Mi smo u međuvremenu paralelno već definirali, znači, podfaze po kojima bi mogli po dijelovima realizirati projekt sukladno proračunu, raspoloživim sredstvima. Mi smo proračun donijeli na toj istoj sjednici u 10. mjesecu. Znali smo s kojim sredstvima raspolažemo. Znali smo da više ne raspolažemo sa pismom namjere škole nogometa. Znali smo da je to nešto manje i morali smo vidjeti kako uz takvu financijsku konstrukciju zadovoljiti interes svih na lokaciji i prije svega izvršiti one ugovorne obveze koje grad ima da ne bi ugrozio realizaciju drugih projekata. Da. Spominjali ste smanjenje opsega radova. Bilo je nekakvih špekulacija oko toga da će to sve skupa utjecati i na sigurnost. Ne znam, spominjalo se recimo izostavljanje kružnoga toka.
Da, to je bila jedna alternativa. Mi smo čak i također o tome razmišljali, no kako sam navela, obzirom je u međuvremenu izgrađena i cesta u produžetku, križanje koje je bilo predviđeno tamo 17. u pismu namjere, obično križanje koje bi bilo ili semaforizirano, da. U stadionu 13.000 gledatelja bi funkcioniralo. Da. Stadionu 30.000 gledatelja tražio je dva ulaza i izlaza. Znači primiti 13.000 i primiti 30 ljudi nije isto. Da. Iz tih razloga, da ne bismo ugrozili upravo sigurnost, rješenja tražimo znači u tom faziranju projekta sukladno raspoloživim sredstvima, a ne ukidanju nekih projektiranih sadržaja. Što znači da će se sve to što je bilo projektirano i planirano izvornim projektom izvesti uz napomenu, ovo što velim, da će se da će se izvesti i dodatni radovi koji nisu predmet ni ovog natječaja, ni ovog projekta, a govorimo o ovom zacjevljenju kanala, znači kolektoru, oborinske odvodnje područja, ne same ceste, jel? Odvodnja oborinska cesta je riješena u ovom projektu. Prema tome, nikakve bojazni za sigurnost. Da pače, u ovom faziranju projekta pješačka staza koja će se izvoditi, jer se neće izvoditi ova istočna strana zbog, kažem, očekivanih radova na teniskom centru. Neće se sada izvoditi. Ali iz tog razloga će ova projektirana cesta biti, projektirana pješačka staza biti produžena za jedan metar da bi primila ono što je prije moglo ići na usporednim pješačkim stazama. Dakle, sigurnost je zadnje što bi bilo tko od struke, gradske uprave ili gradske politike dopustio na bilo kom projektu grada Osijeka. Da. Spominjali ste dinamiku, kakva je ona i koji je u stvari rok za završetak prve faze, ali i čitavog projekta. Znači, ova prva faza koja uključuje jedan dio ceste, sjeverni trak, kružni tok, dio ceste do trafostanice koja napaja ovo područje, ova pješačka staza, izmještanje, odnosno gradnja kolektora u ovoj trasi same ceste, rekonstrukcija ovog križanja, sve je planirano do kraja ove godine, jer je tako planirano proračunom. Ne znači da ukoliko neki ponuditelj ponudi i kraći rok, jer objektivno taj rok može biti i kraći, to ne bude i brže. Ali ponavljam, za fazu takozvanu 1E, jer vidite ih ovdje po bojama, ne znam koliko se vidi, jel, faza 1A je ova ljubičasta, plava B, zelena C, 1D, znači ovaj potez uz cestu. 1E je ova mala linija pa se nije mogla prikazati buduće trase, evo ga, cjevovoda koji je išao ovdje od njegovog priključenja pa ponovno na priključenje ovdje na trasu koja dalje vodi prema nebu Pustari u vodovodu. Znači, ako ova godina završi prva ta faza do kraja ove godine ili ranije, kao što ste rekli, može li se onda krenuti već sa sljedećom ili će se zbog toga što se financira iz proračuna morati ipak čekati 2021. Ako se sjećate ono što sam rekla o načinu financiranja, ukoliko potencijalno investitor ili vlasnik zemljišta, tenis kampa, odluči financirati takvu gradnju, da bude siguran da će biti ova strana gotova i grad na taj način dobije osiguravatelja sredstava, možemo natječaj raspisati sutra, odnosno po potpisu tih ugovora, proceduri gradskog vijeća i tako dalje. Praktično nakon ispunjenja tih proceduralnih radnji. S druge strane, ukoliko ova ponuda za ovaj prvi dio preostaće onda samo ove faze 2BC, znači sa istočne strane ovog produžetka i ovdje uz samu školu nogometa, ukoliko ovo sve što sad cijenimo, usporedbi sa prijašnjim ponudama, da je reda veličine 15 milijuna, ukoliko dobijemo manje i za milijun i za dva, mi ćemo jednu od ovih faza također raspisati u javnoj nabavi, jer ćemo imati neutrošena sredstva po ugovoru. S druge pak strane kažem da će se započeti projekt kolektora oborinske odvodnje koji ide prema ušću rijeke Drave. Znači, jednim dijelom se uklapa tu i u ovaj projekt, što će također
omogućiti, dakle, neke nove okolnosti. U svemu tome, kažem, balansirat ćemo, radit ćemo, trudimo se napraviti sve onako kako treba, naravno prvenstveno poštujući zakonski okvir. Nije lako, jer kad sam govorila da su ovi modeli financiranja, osiguravanja sredstava, evropski poznati modeli, njihova praksa javne nabave je tu uhodanija i nema ovakvih iznenađenja. Dakle, sve je bilo dobro zamišljeno, iskorištena zakonska mogućnost, no međutim, eto, zapeli smo na postupcima javne nabave, odstupanjima od dosadašnje prakse, ostvarivanjima neke nove prakse. Ja hoću reći da je zaista ne mogu ne osvrnuti se na presudu Visokog upravnog suda, ne zato što mogu bilo što o njoj reći. Hoću samo reći da je vrlo teško donijeti presudu jer živiš sa posljedicama toga. Da. Ovom presudom da se ne može dostaviti zadužnica nego odmah garancija banke, stvorena su neka nova pravila. Hoće li ta nova praksa biti pozitivna po proračunske korisnike ili negativna, pokazat će vrijeme. Isto tako može biti pozitivna i za izvođače, a može biti i negativna. Da. Nekada je bilo jako dobro kad imaš vremena, pa daš zadužnicu, likvidan si, imaš sredstva na računu, najpovoljniji si, imaš rok od 5 dana da platiš garanciju banke, znaš da ju plaćaš sa opravdanim razlogom jer si najpovoljniji. Ne zadužuješ se za nešto što je hipotetski mogući posao. Hoće li to biti dobra nova praksa ili neće, zaista će pokazati vrijeme. Zamislite proračunske korisnike koji će zbog toga odbaciti najpovoljniju ponudu. A samo dajući rok od 5 dana su mogli dobiti, evo, mi u ovom slučaju 1.300.000 kuna jeftiniju ponudu. Da, i kako će u krajnjem slučaju onda i građani reagirati na to ako gradska uprava, u konkretnom slučaju grad Osijek, izabere nekoga ko traži više novaca, a mogao je proći jeftinije. Naravno. Da. Kompleksna priča u svakom slučaju. Za kraj, ajmo još raščistiti jednu stvar vezanu uz ovaj projekt u nadi da je sad ta kompleksnost i kompliciranost iza nas i da će doista ova peta javna nabava uroditi plodom i da će stvari se pokrenuti kako treba. Bilo je još i nekih prozivanja oko favoriziranja. Da, nažalost, bilo ih je. I dosta ih je bilo. Ja zaista nisam razumjela tko prepoznaje favoriziranje u situaciji da kada imate 1.200.000 jeftiniju ponudu, kada imate dakle, dotadašnja rješenja državne komisije u sličnim situacijama da date šansu tom povoljnijem, ne štiteći njega, nego štiteći vlastita proračunska sredstava u cilju uštede. Znate, date mu rok da dostavi garanciju banke. I ako dostavi garanciju banke, šta ste izgubili? Samo 5 dana. A zaradili, odnosno ušparali 1.300.000 kuna. Ja se čak usudim reći, sada evo ovako u ovoj emisiji, jer vidim da je ovo jedini vremenski okvir gdje ja zaista stignem sve reći. Objasniti, što da. Ovome teško znam. Teško bi bilo u dnevničkom prilogu zaista, ovo sve reći. Zaista. I pitanje, znate, ja kad govorim, pitanje je ko je što percipirao. Mislim, i ja se zbunjujem, a s ovim radim već 2 godine. Nije to ni tako česta praksa, ti oblici financiranja, sve ja to razumijem. Ali, kažem, ne razumijem tu situaciju da štiteći razliku, odnosno braneći manju ponudu, ne izvođača, nego manji trošak, u okolnostima da državna komisija tako postupa, da do tada nije bilo ni tužbi na te situacije. Ja čak mislim da smo napravili to što nam se imputira, odbacili ponudu jeftiniju, ja bih onda tu situaciju nazvala favoriziranjem ili čak grubljim imenom pogodovanjem, ali na štetu grada. Da. Jer bi bila riječ o 1.300.000 kuna skupljoj ponudi. I u krajnjem slučaju i drugih građana, jer tih 1.300.000 kuna koliko je moglo ostati u proračunu bi bilo investirano negdje drugdje, u neku drugu komunalnu infrastrukturu, primjerice na jugu 2 Josipovcu ili Donjem gradu. Točno. Meni je, kažem, u ovoj cijeloj situaciji ono na šta zaista nitko nije mogao utjecati, to je ta drastična promjena cijena. Da.
Znači, svi korisnici državnog proračunskih sredstava, gradovi, država, ministarstva, svi mi koji, dakle, donosimo proračune koji smo obveznici Zakona o javnoj nabavi, ali i svi oni koji nisu sami građani, da, primjećuju porast cijene građenja na tržištu. Nažalost, tako je kako je. I to je jedan od razloga zašto idemo u međunarodni oglasnik, znači na službene liste Europske unije. Hoćemo vidjeti koje su to firme, možda su ti neki radnici koji su otišli iz Hrvatske, možda se na ovaj projekt vrate pod nazivom neke strane tvrtke. Da. I ajmo samo za kraj još reći jednu stvar. Dakle, bilo kako bilo, bilo žalbi, bilo tužbi i svega ostaloga. Ono što je bitno, ova nerazvrstana cesta bit će završena u svakom slučaju prije no što će biti završena prva gimnazija i prije no što će škola nogometa Osijek završiti svoj projekt. Točno, točno. To je zakonski uvjet. Znači, niti škola nogometa, niti prva gimnazija neće moći dobiti uporabnu dozvolu, dakle mogu biti izgrađene, ali neće dobiti uporabnu dozvolu dok se ne ishodi uporabna dozvola za ovu cestu. Što znači da je naš napor samo to dinamički ujednačiti. Da. Evo, htjeli smo biti ispred svih. Desilo se da smo još uvijek ispred svih. Da. Nije ugrožen projekt škole nogometa koji je započet. Da. Nije ugrožen projekt prve gimnazije koji će tek započeti. Može započeti, velim, danas. Ali svjesni smo toga da bi u nekom trenutku kod temeljenja to bilo. Ja imam informacije, mislim, javno je dostupan proračun županije, da je županija planirala u proračunu sredstva za gradnju prve gimnazije, što me raduje, jer ne bi ni uplatila gotovo 3 milijuna kuna komunalnog doprinosa gradu Osijeku. Znači, natječaj pretpostavljam da pripremaju. Pitanje je kakav će to biti natječaj, i to su kompleksne nabave. Znači, Zakon o javnoj nabavi je izvrstan, transparentan, je daje puno toga, međutim, kad samo pogledate koliko ima stranica i na može koliko načina. Može puno toga zakomplicirati, očito. Ali dobro, naučit ćemo. Dobro, evo, ja se nadam da smo sada našim gledateljima pojasnili ovo sve skupa. Ako sam ja kao totalni laik kada je u pitanju i građenje, a pogotovo javna nabava, shvatila, nadam se da je bilo jasno i njima. Vama hvala lijepa na gostovanju i na svim ovim pojašnjenjima. Hvala vama na prilici da, evo, imam sat vremena da kažem ono za što me većina prekida već kad spomenem neku nepoznatu riječ. Hvala vam lijepa još jednom. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste bili uz male ekrane i naravno do iduće srijede lijepi pozdrav. Ostanite i dalje uz program Osječke televizije.